Veliki pozdrav svima i dobrodošli na kanal Nogopedija. Evo me opet natrag, nikako da spojim bar tjedan dana za izbacivanje novog videa. Ili su obaveze u pitanju, ili odmor od posla, ili nešto totalno treće. Anyway, pripremio sam vam novi video na mom kanalu. Iako se opet radi o FIFA serijalu, rekao sam sam sebi zašto da to ne podijelim s vama i vi sa mnom kroz komentare. Radi se o pitanju koje smo si svi jednom postavili, a to je: zašto FIFA nema sve reprezentacije u igri s kojima bi mogli igrati utakmice? Ako vam se bude svidio ovaj video, obavezno bacite like te subscribe na moj kanal. Također, podijelite ovaj video sa svojim prijateljima kako bi mogli saznati neke nove zanimljivosti u svijetu nogometa. Ej da, otvorio sam Instagram stranicu gdje ćete moći pratiti sve moje objave za nova videa, a s vremenom i neke mimove. Pa ako hoćete, zapratite me i tamo, puno će mi značiti. Prije nego što krenemo sa razlozima, pogledajte prijašnji FIFA video u kojem vam se na početku videa nalazi jedno od objašnjenja za ovaj video. Pod broj 1. Licenca. FIFA-na glavna karakteristika igre je definitivno sama licenca. Pričamo mi o gameplayu i ostalim pogodnostima, ali da nemaju toliko dobivenih licenci za lige, klubove, igrače itd., tko bi ju igrao? To je jedan od problema s kojim se FIFA bori. Neke reprezentacije traže puno više nego što FIFA nudi i tu dolazi do prekida razgovora. Najvjerovatnije zato i ne viđamo naše zemlje u igri. Također postoji problem da kada bi FIFA dobila tipa dozvolu za korištenje loga neke reprezentacije, ta ista reprezentacija može odbiti da budu imena igrača u njihovoj igri, što je totalno apsurdno, ali financijski razumljivo. Brazil vam je primjer. A tu su još problemi sa stadionima i dresovima. Igra bi trebala dizajnirati sličan, ali ne isti, stadion nelicenciranoj reprezentaciji, a ista stvar je i sa dresovima. Ajmo uzeti primjer da plaćanje jedne reprezentacije sa svim pogodnostima dođe oko $1 milijun i da to vrijedi za apsolutno svaku reprezentaciju koja postoji. Trenutačno je 193 zemalja svijeta, od čega 211 reprezentacija u FIFA-inom rankingu. To vas ispadne $211 milijuna, a da ne pričamo koliko bi stvarno to moglo doći. Pod broj 2. Ko bi toliko uzimao male države za obične utakmice? Kad igramo kick-off utakmice protiv svojih prijatelja ili obitelji, svi mi uzimamo neku jaku državu, a rijetko kada neku prosječnu ili slabu. E, to je problem. Ako bi FIFA bila dostupna svima na svijetu i svakoj zemlji, svi mi bi bar jednom igrali sa svojom državom u kojoj živimo. Bilo Hrvatska, Srbija, BiH, Španjolska, Njemačka, Kazahstan, Madagaskar, Fidži itd. Međutim, tko bi igrao na primjer iz Italije sa reprezentacijom Angulija ili Montserrat? Rijetko tko. I kada se sve zbroji i oduzme, dobit će se dojam da se u cijelom svijetu sa takvim reprezentacijama igralo na primjer samo u 50 navrata. Tako da je samoj igri to neisplativo. M financijski, M za pridonošenje sveukupne zainteresiranosti. Pod broj 3. Preveliki failovi za nadodati u igri. Treba razmišljati na to da FIFA s godinama sve više raste po količini datoteka u igri. Trenutačna FIFA 19 iznosi 46 GB, te je trenutačno 47 reprezentacija u igri. Kada bi nadodali preostalih tu negdje oko 164 reprezentacija, igra bi u sve nove igrače i ostalih stvari težila 5 do 10 GB više, što bi znatno usporilo igru. Iskreno zvuči malo, ali uvjeren sam da bi gameplay bio znatno sporiji. Bilo bi puno glitchova koji bi utjecali na cijelu igru i koji bi se reportali svakodnevno i to 5 puta više nego obično. I uzmite u obzir da se trebaju skidati update-i koji bi nadodali još koju gigu u igri. Pod broj 4. Praćenje forme svih tih igrača. Ovo je isto jedna bitna stavka za svaku temu. Svi mi volimo kada naši igrači imaju zadovoljavajuće rejtinge ne samo u repkama, nego i u klubovima. No treba uzeti u obzir kako jedna reprezentacija teži oko 18 igrača, ako ne i više. I to kada se pomnoži sa 211 reprezentacija, ispadne vas oko 3800 igrača. Što hoću reći, FIFA bi po tom pitanju trebala pratiti svakog pojedinog igrača kako igra u svom klubu u nekoj ligi, bilo Premier Liga ili treća Oceanijska. A to bi bio mukotrpan posao i fizički nepodnošljiv. Međutim, hej, mogu otvoriti nova radna mjesta za nezaposlene ljude, te im narediti da prate te i te igrače iz tih i tih reprezentacija. Ali budimo realni, neće do toga doći. I pod broj 5. Traženje dodatnih turnira za reprezentacije. Samim time kada bi nove reprezentacije došle u igru, igrači bi tražili dodatne turnire za zemlje koje se natječu po službenim FIFA turnirima, a i neke koje male države organiziraju. FIFA bi tu masno potrošila lovu. Trebala bi otkupiti sve logove tih željenih turnira, te sponzore i intro glazbe. Plus to bi također utjecalo i na dodatne gige i update-e u samoj igri.
Igrači bi vjerojatno uživali i time bi FIFA dobila na rejtingu igre, ali svejedno, bacila bi se u veliki trošak i pitanje da li bi nadolazeća FIFA sa istim uvjetima uopće izlazila. Konačni zaključak je taj da nažalost to nije isplativo. Vrlo optimistično i za podizanje rejtinga same igre, ali FIFA ne samo kao igra, nego i kao kompanija ne bi novčano dobro prošla. Također i preveliki update bi utjecali na gameplay FIFA, a tu smo računali sve reprezentacije i dodatne turnire. I eto, došli smo do kraja videa. Nadam se da nisam bio toliko dosadan sa svojom pričom, pošto sam video radio za vas i da saznate nešto novo, kao što je to i u opisu kanala. Ako vam se svidio ovaj video, ostavite like te se pretplatite na moj kanal. Podijelite ovaj video i sa svojim prijateljima koji često igraju nogometne igre kako bi dobili odgovor na svoje pitanje. A do sljedećeg videa, budite mi pozdravljeni!